Danas želim da podijelim sa tobom jedan nevjerovatan alat koji je donio čuda u mom životu, mojim prijateljstvima i u nekom nivou moje vjere u sebe. Zove se Pep Talk izvorno na engleskom, prevodim ga kao razgovor ohrabrenja i podrške i primjenjuje se sa svojim najbližim prijateljicama ili sa jednom najbližom prijateljicom. O čemu se radi? Kada imate neki problem ili situaciju, pozovete svoju najbližu prijateljicu, uvijek odlazite na isto mjesto, mjesto na kojem imate pep talk ili razgovor ohrabrenja i podrške. Vaša prijateljica vas aktivno sluša, bez da vam daje rješenja, šta vi trebate da uradite, da vas savjetuje i slično, to je onako, niko nikad ne primjeni ili rijetko primjeni, nego vas sluša i pušta vas da se izrazite do kraja. Pored toga, ono što vam pruža je afirmativni dio razgovora u kojem vas podsjeća na sve ono što se dopada kod vas, na vaše kompetencije, na vaše sposobnosti, na to da će sve biti u redu, da će se sve riješiti za vas, da se sve dešava za najviše dobro. Prosto govori vam sve ono što je vama potrebno da čujete kako biste vratili samopouzdanje, kako biste vratili entuzijazam i vjeru u sebe.